Prosvjednici nezadovoljni situacijom u Hrvatskoj će se sutra okupiti na Trgu Francuske Republike, odakle će povorka u 11 sati krenuti prema Trgu Bana Jelačića, a sam prosvjedni skup počet će u podne. Od vlade se traži veće oporezivanje banaka i financijskog sektora, odustajanje od politike štednje, otvaranje radnih mjesta, rast plaća i mirovina. I Slavonskog Broda će prema glavnom gradu krenuti organizirane grupe, a za razliku od prijašnjih godina, lokalni sindikalni povjerenici vjeruju u veliki odaziv. Ja vjerujem da će biti drugačije, mislim da se promijenila i svijest građana i svega i da će građani, što sam spominjao, radi te naše socijalne karte, sve više i više smo siromašni, postajemo siromašni, mislim da će i oni iznaći da iskažu svoje nezadovoljstvo. Mislim da je stvarno došlo do toga da svi moramo malo popričati sami sa sobom i da taj obol da nešto što promijenimo. Znači da zaustavimo iseljavanje tih naših mladih ljudi, mladih kadrova koji mi tu se obrađuju sve i onda kad trebali bi nešto dati svojoj državi da je vrate, onda se dogodi to da nema zaposlenja i odlaze trbuhom za kruhom. Velikog razloga za nezadovoljstvo imaju u sindikatima prosvjetnih radnika, budući su godinama u drugom planu. Naime, smatraju kako aktualna vlada mnogim problemima ne pristupa na logičan način, već provodi svoje planove i po cijenu raskidanja kolektivnih ugovora. Mene osobno ne boli ta 3% koje se cijelo vrijeme protežu, pa kao idem ja tamo zbog 3%. 3%. Moja plaća kakav god da je, ona je mala, sigurna i dolazi. Ali mene straši da ljudi imaju djecu koju ne mogu zaposliti sa završenim fakultetima. Ako imate dijete koje treba raditi i taj posao za 1600 kuna ne može dobiti, pa to je strašno. Ako vi danas radite, a 80 tisuća ljudi u Hrvatskoj ne prima redovitu plaću i svi sliježu ramenima, na poskupljenje plina od 30%, mi smo na početku mandata ove vlade jednostavno rekli, pa dobro, treba dati. Sve bi bilo dobro da to negdje ide. Pa ako i ne ide, pa ako i ne znaš, onda pitaš, stani, razgovari. Budući se očekuju tisuće, prema nekim procjenama do 60 tisuća prosvjednika, u sindikatima smatraju kako bi vladajući napokon mogli početi osjećati strah. Vlada se boji, to se vidi prema njihovim konstantnom najavama da je, eto kao, vama je dobro, samo vi to ne znate. Ostavljali su nam problem, mi smo znali da su im ostavili problem i dali smo im priliku. I u redu je. Ja i dalje mislim da oni imaju priliku. Ali se moraju stvarno ozbiljiti i prihvatiti tuđe savjet. Na prosvjede su dobrodošli svi, poručuju sindikata, bez obzira na političko ili neko drugo opredjeljenje, a 2. svibnja će se rezimirati dojmovi. Barem što se prosvjetara tiče, u planu imaju i neke nove korake.